Što će se dogoditi u vašem tijelu ako odlučite, a to će biti jedna od najboljih odluka u vašem životu, da u potpunosti prestanete jesti šećer. Mi kada govorimo o šećerima, mi itekako znamo da veliki broj osoba danas voli, i vi ste vjerojatno jedan od njih, redovito konzumirate slastice. Međutim, veliki broj vas ne zna ukoliko slanih namirnica koje vi recimo kupujete u dućanima ima velike količine šećera u sebi. Šećer kao takav je postao jedan od onih namirnica koje ljudi praktično najviše konzumiraju. Mi danas znamo da unazad 20 do 30 godina nekoliko desetaka puta se povećao, dakle, unos šećera za svaku prosječnu osobu u svijetu. Negdje 90-ih su godina računalo da je prosječna osoba u svijetu ili u razvijenom svijetu konzumirala 8-9 kg šećera na godišnjoj bazi. Današnja istraživanja pokazuju da praktično prosječna osoba u jednoj godini pojede 70 do 80 kg bijelog šećera. I šta mi možemo očekivati? Možemo itekako očekivati značajno pogoršavanje našeg zdravlja. Veliki broj bolesti je u suštini vezan sa samim šećerom i to ćemo u današnjoj temi malčice bolje objasniti. Ono što vam zapravo hoću reći, vi kada odlučite prestati jesti sami šećer, možete na prvom mjestu očekivati značajno poboljšavanje vaše funkcije srca i krvnih žila. Veliki broj vas ne zna da je šećer ili rezistencija na inzulin jedna od onih glavnih uzroka zašto vama nastaje visoki krvni tlak. Dakle, vi ukoliko želite poboljšati funkciju srca, funkciju krvnih žila, morate prestati jesti šećer. Na drugom mjestu, vama je itekako svima jasno da je u izuzetno velikom porastu razvijanje jedne bolesti koja se naziva dijabetes. Stravični su rezultati i zapravo predviđanja da negdje do 2050. godine praktično 40% osoba će razviti dijabetes. Opet kažem, vezano je za sve ovo nenormalno konzumiranje šećera na dnevnoj bazi. Dakle, vi čim prestanete jesti šećer, rizik od nastanka dijabetesa vam značajno se smanjuje, što je nevjerojatno super perspektiva. Na trećem mjestu morate itekako razmišljati. Pošto ta prekomjerna razina šećera u samoj krvi, pa ta prekomjerna razina inzulina u krvi, vama na duži vremenski period značajno pogoršava funkciju vašeg mozga. Vi ako se maknete šećera u potpunosti, možete očekivati puno bolju funkciju mozga, puno bolje pamćenje, puno bolju koncentraciju, fokusiranje na svakodnevne aktivnosti. Vi ako se maknete šećera, rekao sam koji značajno upalno djeluje na krvne žile, vi ćete smanjiti rizik nastanka od srčanog udara, ali i moždanog udara. Vi, da ne kažem, smanjujete rizik nastanka od Alzheimerove bolesti, Parkinsonove bolesti i ostalih oblika demencije, što je nevjerojatno bitna situacija. Dakle, bolja funkcija mozga. Na četvrtom mjestu, budite mi sigurni da vi svi koji prestanete konzumirati šećer, da ćete imati puno bolju funkciju jetre. Jer kao što sam malo prije napomenuo, veliki broj osoba ni ne zna da je ta enormna količina šećera u krvi značajno, dakle, djeluje upalno na samu jetru, a da ne kažem da posljedica svega toga može nastati masna jetra i ostali drugi tipova problema. Dakle, možete očekivati puno bolju funkciju vaše jetre. Dalje što možete očekivati? Apsolutno ćete početi gubiti apetit za šećerom. Svaki put kad konzumirate šećer, hormon inzulin koji dolazi iz nas potiskuje šećere, ajmo tako reći, prema dolje, uzrokujući situaciju niskog šećera u krvi koja uzrokuje žudnju za samim šećerom. Dakle, vi svi kada konzumirate dakle, šećere, vi ste u kratkom vremenskom periodu osjećate malo bolje jer je porastala razina šećera u krvi. U tom trenutku dolazi ovaj bitan hormon u igru i on smanjuje razinu šećera u krvi. Čim se ta smanjena razina šećera u krvi dakle, smanji na jednu nižu razinu, vi počinjete imati veliku žudnju za ponovo za šećerom. Dakle, možete očekivati da će vam ta dakle, žudnja za šećerom prestati, samo morate biti uporni i dati si vremena da jednostavno ne konzumirate šećer. Manja želja za šećerom, apsolutno ćete biti manje gladni. Šećer vas čini gladnima cijelo vrijeme i odricanje od šećera može pomoći u stabilizaciji šećera u krvi. Tijelo se prilagođava na rad bez šećera kao izvora goriva, a ono što smo rekli puno bolje i što je jako bitno za reći, vaš šećer svaki puta kad ga konzumirate čini još više gladnijim. Ne znam jeste li ikada primijetili, vi kad pojedete nešto slatko, na primjer pojeste kolač,
pojeste, ne znam, nekakav slatki namaz ili kako god, i vi ste siti jedan kratki vremenski period. Vi nakon sat, dva, vi apsolutno bi mogli jesti ponovo isti taj šećer. Jer rekli smo, šećer vas čini sve više gladnijima, a posljedica svega toga imate prekomjernu tjelesnu težinu i da ne kažem, izaziva jednu veliku ovisnost. Vi kada se maknete od samoga šećera, možete očekivati da je puno bolju stabilizaciju, dakle rekli smo šećera u krvi, manju glad, apsolutno možete očekivati da vaše tijelo prima ostale nutrijente puno bolje nego što bi itekako mislili. Ono što morate znati, prevelika količina šećera u vašoj krvi izuzetno djeluje na blokiranje onih bitnih minerala, vitamina i ostalih nutrijenata u vašem tijelu. Što konkretno znači, vi kada pojedete određene vrste, dakle, namirnica koje su izuzetno zdrave, dakle, pojedete recimo zdjelu salate, a i vi poslije toga, nakon 5 do 10 minuta, pojedete nekakav kolač ili nešto slično, vi ćete značajno blokirati, dakle, apsorpciju onih bitnih minerala u vašem tijelu i vašem organizmu. Dakle, vodite mi računa o tome, prekomjerna količina šećera blokira nutrijente u vašem tijelu da se apsorbiraju, čim maknete šećeri, vi ćete puno bolje primiti one minerale, vitamine i ostale nutrijente u vašem tijelu. Dalje što ćete očekivati, to je samo potpunosti jasno, sigurno ćete gubiti na kilogramima i onim prvih nekoliko tjedana kada prestanete konzumirati šećer, vi ćete u velikom količini dakle, početi izbacivati one bitne nakupljene tekućine u vašem tijelu. To ono što se vama svima događa, vi sada recimo da odlučite da sljedećih tjednina nećete uopće konzumirati šećer iz nikoga, iz nikoga dakle, izvora, vi ćete onda u jako kratkom vremenskom periodu izgubiti jako puno kilograma. Međutim, ti kilogrami neće biti masne naslage, nego će praktično velika većina biti vode zarobljena u vašem tijelu. Neko će čak izgubiti po nekoliko kilograma vode i jako puno ćete mokriti, jer taj šećer vam veže vodu u vašem organizmu, dakle vrši nakupljanje vode i kad ga izbacite, situacija će biti puno bolja. Manje vode, prije svega, dakle, naravno manje sami kilograma. I ono što još možete apsolutno razmišljati, bit ćete puno manje umorni, što je nešto nevjerojatno bitno za razmišljanje. Dakle, osobe kada jedete šećer u velikoj količini redovito, vi ste kontinuirano umorni. Dakle, to je ono što veliki broj vas dakle, nije svjestan. Čim ga maknete, umor, dakle, imat ćete puno više energije. Rekli smo, šećer djeluje izuzetno upalno na vaše tijelo, specijalno djeluje upalno na vašu kožu. Vi ako se maknete od samoga šećera, možete očekivati da ćete se vidljivo pomladiti. Manje bora, ljepša koža, da ne kažem puno manja šansa razvijanja onih akni, mitesera i drugih oštećenja kože što veliki broj osoba ima. Dakle, ako jedete preveliku količinu šećera, dakle, koža vam bude sve gora, čim ga smanjite u vašem organizmu, situacija se puno više poboljšava. Možete i tako očekivati da se nećete razboljeti tako često, što je ono jako bitno za reći. Dakle, vaš imunitet će sigurno biti bolji, jer normalno ne djelujete svakodnevno upalo na vaše tijelo i možete razmišljati itekako da vaše tijelo će definitivno izgledati puno bolje, imat ćete puno bolju raspoloženje, jer ono što se događa i veliki broj vas ne zna, redovita konzumacija šećera značajno pogoršava i zapravo dovodi do toga da imate puno veću šansu od anksioznosti, depresije i stresa. Veliki broj vas nije znao. Vi svaki put kad je vama loše, vi pojedete nešto slatko. I to je nešto kako je mozak navikao u ovom modernom svijetu, a zapravo bi trebalo raditi potpuno suprotno. Dakle, čim se maknete od šećera, dakle, razina stresa će se puno bolje smanjivati, dakle, stabilizirati, imat ćete puno bolju i puno manju šansu na razvijanje anksioznosti, depresije i stresa, što je super situacija. I još bih vam htio reći, zapravo, imat ćete bolji dah i ako prestanete zapravo jesti, možete čak razmišljati da će vaš seksualni život biti bolji. Dakle, veliki broj osoba nije ni svjestan da oni šećeri dakle, uništavaju i onaj seksualni nagon i apsolutno što morate dakle, razmišljati, dakle, kada razmišljamo o samome šećeru, spavat ćete bolje. Šećer vam remeti san, pogotovo ako ste skloni grickanju šećera prije spavanja. Jedan je prebijanje šećera pred spavanje i itekako može uzrokovati noćno znojenje, dakle, aktivaciju onih hormona koji će vama razvijati stres i vi ćete puno lošije spavati. Dakle, čim izbacite šećere, možete očekivati iz ove perspektive puno bolju dakle, šansu. Bolje spavanje i što odmah super za samo zdravlje.
Izbacivanje šećera u vašem tijelu još ima nevjerojatno drugih bitnih zdravstvenih blagodati. Moja osobna preporuka bi bila svima vama, ukoliko možete, budite ustrajni, jer izbacivanje šećera iz vašeg tijela će biti ili svoje svakodnevice jedna od najboljih odluka u vašem životu koju ćete ikada napraviti. Ja svima... Moji gledatelji, moja nova ordinacija MarioLab Centar Zagreb je otvorena na adresi Oreškovićeva 1. Ukoliko želite moje privatno liječenje vaših bolesti sa najmodernijim svjetskim medicinskim metodama i želite dobiti moje privatne programe prirodnih liječenja, kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz Hrvatske ili kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta i dogovorite termine liječenja. Moje svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja ćete dobiti ukoliko se dolje ispod videozapisa pretplatite na moj kanal.